Opet tamo Rebić dolazi, pritišće Mercada koji to vraća za Kabaljera i griješi. I radi! Ante Rebić! Spektakularan pogodak Rebića za hrvatskih 1:0! I opet idemo 3-5, da vidimo sada kombinaciju Kramarić, pa dolazi Modrić kojega vidi naravno Brozović, ma potegni te Luka, imaš pravo i te na udarac. Modrić, Modrić i Modrić! Ma tako je, kapetane! 2:0! Modrić Luka postaje argentinska velika muka! 81. To smo čekali, da zabijemo drugi, da ne drhtimo do kraja. I evo prostora za kontru. Modrić prema Kramariću, imamo trojicu još igrača naprijed. Rakitić ide Kovačić, Rakitić bira stranu, Rakitić i Rakitić ide u završnicu. Kovačić, Rakitić i 3:0! Razbili smo Argentinu, čudo jedno! Šta je ovo? Kakva je ovo utakmica? Kakav je ovo nastavak? Čudesno! Pamtit ćemo to cijeli život! 3 pogotka u drugom poluvremenu. Zabiti Argentini! Vjerujem da su mnogi od vas dobili onu poruku danas tijekom poslijepodneva ili večernjih sati, a ona je glasila ovako: dragi svi, danas na HRT-u 2 u 20 sati pogledajte film Messi se vraća kući. Što smo sve tu napravili? Kovačić je mogao zabiti, nije želio, gurnuo je Rakitiću koji je malo poigravao se tu, čekao što će napraviti Akunja i onda plasirao lijepo za, vjerujem, konačnih 3:0. A mi ćemo napraviti još jednu zamjenu i bravo za Dalića i bravo za našu klubu, jer će senator Vedran Čoluka dobiti priliku da upiše svoj 100. nastup i da pamti ovaj trenutak protiv Argentine. Izaći će Mandžukić. Ma ustanimo svi za plješću. Taj uski popis sada dolazi Argentina. 2 put je bilo neodlučeno. Izgubili smo 6 utakmica i ovoga trenutka Irmatov kaže kraj je. Kraj je! Hrvatska je u drugom krugu svjetskog prvenstva i Hrvatska je praktički prva. Naravno, treba vidjeti što će biti sa onom utakmicom Nigerije, Islanda. Idealno bi bilo da bude neodlučeno i mi bismo već slavili i kao prvi bi se vratili još jednom u ovaj sretni stadion za nas. Ali o tom potom. Zaplješćimo ovim dečkima. Zahvalimo im za ovu čudesnu nogometnu noć u kojoj je Hrvatska uspjela srušiti dvostrukog svjetskog prvaka na način o kojem će svijet sasvim sigurno još dugo i dugo pisati. Utakmicu u kojoj Messi nije napravio ništa, u kojoj je briljirala Hrvatska u nastavku utakmice, iskoristila sve slabosti Argentine i otišla do drugog kruga svjetskog prvenstva. Napokon! 20 godina čekamo ovaj trenutak.